želio bih vam se obratiti sa par riječi i nakon toga sam vam naravno na raspolaganju za pitanja. Mogu reći da me kao ministar zdravstva u ovom trenutku veseli da se puno govori o reformi. Vjerujem da će se u sljedećem periodu koji je pred nama govoriti još i više. Međutim, ono što dolazi u javni prostor su pojedini fragmenti same reforme i na taj način ne možemo obuhvatiti cjelinu. S obzirom da smo desetljećima čekali da se pokrenu nekakvi procesi, vjerujem da ćemo imati još strpljenja nekoliko dana do upućivanja prijedloga izmjena zakona o zdravstvenoj zaštiti na međuresorno usuglašavanje, nakon čega sjedi proces javnog savjetovanja sa zainteresiranom javnošću. Tome molim sve one koji sada kritiziraju da budu konstruktivni. I pri tome ponavljam ono da je sad nemoguće sagledati cjelokupan opseg jer izlaze u medije fragmenti.